beaucoup. Tugu i sram zbog zlostavljanja maloljetnih i punoljetnih osoba koje su pretrpjele od strane svećenika i drugih osoba povezanih s Riječkom nadbiskupijom. Za sve slučajeve s kojima sam upoznat, pokrenuo sam prethodne istrage, prijavio državnom odvjetništvu i upoznao nadležni dikasterij s rezultatima istrage. Radi se ukupno 13 dječaka u rasponu od 6 do 13 godina.